Kon, nakon teške sezone došli smo do te pozicije koja vodi u Europu i ništa, idemo gledati put naprijed i nadamo se evropskim utakmicama da ćemo proći šta bolje i da ćemo u tom dijelu vratiti se na, na, na stara vremena kad smo dominirali. Nije bilo lako, pogotovo pretpostavljam vama na terenu, napetost je vladala do možda 29. minute i gola Livaje, je li nakon toga bilo puno lakše? Pa dobro, sigurno da u početku bio mali grč, utakmica koja je nosi jel, Europu, njima ostanak u ligi. Znali smo da, da, će oni doći maksimalno motivirani, ali eto, ovaj, nakon tog prvog gola mislim da je sve bilo na našoj strani, oni praktički nisu imali jednu ozbiljniju šansu da ugroze naš gol. I kažem, čestitam još jedanput momcima na, na, ovih šest mjeseci. meni je bila čast biti tu, ponovo u Hajduku, biti kapetan i zahvaljujem se od srca. Posljednje četiri utakmice Hajduk nije primio gol, zasluga je to i kapetana o vratima ali i cijele obrane možemo reći cijele momčadi. Pa dobro mislim da kad sam ja došao tu da stvarno momci, ja ne mogu pričati za onih šest mjeseci prvog dijela sezone, nisam bio tu, ali u ovom dijelu što sam bio njihov rad se isplatio, trenirali su stalno su bili napeti, bili su sto posto unutra i ovo je plod sveukupnog rada, zajedništva i svaka im čast Zaostatak je bio velik, nadoknadili ste ga, kad je možda po kapetanu bila prekretnica, kad ste shvatili da to možete? Pa dobro, iskreno, utakmica u Osijeku je bila taj okidač uh, gdje smo izgubili 2-0. Uh, ja sam vidio da, da mi možemo, ali jednostavno bio je prevelik grč u, u unutar ekipe i pokušali smo, naravno, imali smo jedan razgovor otvoreni svi međusobno i podijelili smo svoje probleme i kažem, od, od tada je krenulo sve nekako pozitivno.